Iz tame izranjaju sablasni prsti nepoznatog, znatiželjnog i neobičnog. Ovi prsti nemaju drugu svrhu osim da nas namame u prijeteći ponor, onaj koji nas prisiljava da se prepustimo jezivim odjecima misterija koji nikada neće biti riješeni. Broj 20. U Britanskom muzeju nalazi se nevjerojatan, zagonetan drevni artefakt. Taj artefakt sada je postao ključ za razvoj izuzetno osjetljive nove tehnologije, koja bi, nadamo se, mogla pomoći u dijagnosticiranju ljudskih bolesti, pa čak i otkrivanju bioloških opasnosti na sigurnosnim kontrolama. Sve ove značajke zvuče previše specifično i čarobno da bi bile istinite, ali upravo su to karakteristike koje časopis Smithsonian opisuje za šarenu tajnu, poznatu kao rimska Likurgova čaša. Na prvi pogled izgleda kao bilo koja druga ukrašena staklena čaša, još jedno rimsko remek djelo staklarstva koje prikazuje još jednu legendarnu scenu. U ovom slučaju nježno isprepleteni zlatni detalji pričaju priču o kralju Likurgu, ili Likurgu kako bi neki rekli, Iftrakije, koji se pojavljuje zapleten u nemilosrdno vinovu lozu. Nakon otkrića ove čaše, arheolozi su odmah pronašli misterij u njoj. Misterij koji je odmah postao očit. U početku, čaša izgleda kao da je od žadno zelene boje, osobito kada je osvjetljena sprijeda. Ali kada je osvijetlite straga, događa se nešto zaista neobično. Boja se mijenja kao čudom, pretvara se u tamno crvenu, boju upozorenja, nijansu tekućine koja nas održava na životu. Upravo bi ova zagonetna enigma zbunjivala znanstvenike desetljećima. Na kraju, nakon mnogo istraživanja, Likurgova čaša je 1950. godine predana Britanskom muzeju, ali njezina priča tu nije završila. Kalež je sljedećih 40 godina ostao predmet analize i istraživanja, dok su stručnjaci tražili uvjerljivo objašnjenje zašto njegova boja mijenja na taj način. Odgovor na to stigao je 1990. godine. Istraživači iz Engleske uspjeli su dobiti komadiće razbijenih fragmenata koje su proučavali pod mikroskopom, da bi otkrili nešto zaista izvanredno, a možda čak i pomalo zastrašujuće. Rimski su obrtnici bili pioniri nanotehnologije. Ispostavilo se da su tvorci ove čaše stakla proželi sitnim komadićima srebra i zlata, samljevenima na veličinu od svega 50 nanometara u promjeru. To je manje od tisućinke veličine zrna soli. Smjesa je bila precizno i namjerno sastavljena, što sugerira da su Rimljani točno znali što rade. Čini se da su, još jednom, drevne civilizacije bile korak ispred nas, kao što su uvijek i bile. Oni su izumili nanotehnologiju više od 1000 godina prije nego što je moderna znanost uopće razmotrila taj pojam. Broj 19. 11. ožujka 2011. stanovnici japanskog rova doživjeli su neugodno buđenje. Potres jačine zastrašujućih 9,1 stupnjeva pogodio je sjeveroistočnu obalu Honshua, izazvavši ogroman tsunami koji je stigao na obalu u samo 30 minuta. Srušio morske zidove i onesposobio 3 nuklearna reaktora u danima koji su uslijedili. To je postalo poznato kao događaj potresa i tsunamija u Tohoku 2011. godine. To je bila katastrofa koja je sravnjala kuće sa zemljom, uništila zemljište, onesposobila opskrbu električnom energijom i odnijela tisuće i tisuće života. Zabilježeno je 15.899 smrtnih slučajeva. 2526 osoba se vodi kao nestalo, a više od 6000 je ozlijeđeno. 123.000 kuća se srušilo, a još 1 milion ih je oštećeno. Tsunami visok 12 stopa i brzina od 500 milja na sat bio je odgovoran za većinu štete. Oni koji su preživjeli taj strašan događaj ostali su bez domova, hrane i sa zastrašujućom slikom koja će im zauvijek ostati urezana u pamćenje. Uz slike tog intenzivnog traumatičnog događaja, statistike i štetu, postoji i misterij koji prkosi objašnjenju. Bio je to misterij vala navodnih viđenja duhova i neobjašnjivih susreta koji su započeli nakon razaranja tsunamija. Upravo kad se život na obali počeo vraćati u normalu, počela su se događati čudna viđenja. Taksisti u najpogođenijim područjima, poput Sendai ili Ichinomaki, prijavljivali su neke uznemirujuće priče. Nekoliko vozača tvrdilo je da bi pokupili putnike koji bi misteriozno nestali usred vožnje, prije nego što bi stigli na svoje odredište. Često su putnici davali adrese koje više nisu postojale u četvrtima koje je tsunami uništio.
Nakon tsunamija, taksisti su prijavljivali jezivo hladna stražnja sjedala i zbunjene razgovore s tim sablasnim putnicima, često završavajući vožnje čak i kada bi putnici nestali. Drugi stanovnici su viđali likove natopljene od tsunamija, predmete koji su se neobjašnjivo pomicali i elektroniku koja se čudno ponašala. Unatoč tvrdnjama skeptika o PTSP-u, stanovnici su ostali pri svojim pričama, ostavljajući uvjerljivu i zastrašujuću misteriju. Broj 18. Palmira, drevni grad Palmi u sirijskoj pustinji, bio je važno trgovačko i kulturno središte te oaza na putu svile između Azije i Europe. Uključivši svoju jedinstvenu lokalnu kulturu u Rimsko carstvo, kasnije je stekla neovisnost pod kraljicom Zenobijom, stvarajući Palmipsko carstvo, aneksijom dijelova istočno od Rimskog carstva. Arhitektura grada odražavala je spoj mezopotamske, semitske, levantinske, perzijske i islamske baštine. Unatoč opsežnim zapisima, dva su pitanja dugo zbunjivala povjesničare. Kako je 100.000 ljudi preživjelo u pustinji i zašto je grad izgrađen upravo tamo? Norveški i sirijski istraživači riješili su ove misterije sredinom 2000-ih. Otkrili su da je suha stepa nekada bila zelena, zahvaljujući vodenim rezervoarima u Palmiri i okolnim poljoprivrednim selima. Te su zajednice skupljale godišnje padaline od oko 15 cm putem kanala za navodnjavanje poljoprivrednih površina, osiguravajući stabilnu opskrbu hranom. Položaj grada bio je strateški, a ne slučajan. Nudio je alternativu riječnim rutama koje su kontrolirala kraljevstva koja su naplaćivala visoke poreze. Perzijanci ili Parti dominirali su istokom, a Rimljani zapadom. Putnici koji su željeli izbjeći ove previsoke riječne poreze prolazili su kroz pustinju. Vidjevši ovaj trend, strateški pojedinci uspostavili su Palmiru kao trgovačko središte bez poreza i odmorište, što je značajno pridonijelo drevnom blagostanju. Rješenje ovih misterija čini Palmiru, citiram, transparentnim dijelom povijesti. Broj 17. Jezivi i tajanstveni događaji nisu ograničeni samo na crkve, nebo ili sjene kvartola. Ove zastrašujuće pojave mogu se dogoditi bilo gdje, a svatko može biti svjedok njihova odvijanja. Svemirski centar ipak bi bio posljednje mjesto na kojem biste očekivali takav neobjašnjiv događaj. Da tome svjedoči i službeni djelatnik također prelazi granice vjerojatnosti. Ipak, 1986. godine upravo se to dogodilo. Bila je vjetrovita noć u Houstonu, Teksas, a tama se spuštala nad NASA-in svemirski centar Johnson. Večer je privodio kraju NASA-in arhivist Frank Shaw, koji je upravo završio svoju smjenu i krenuo prema svom automobilu na parkiralištu. Bio je to prilično miran dan u uredu. Za Shawa, međutim, dan je trebao postati puno zanimljiviji, ali ne na način na koji bi očekivao, jer dok se približavao svom vozilu, arhivist je zastao nakon što je krajičkom oka vidio da se nešto pomaknulo. Podignuo je glavu, usmjerivši pogled prema vrhu goleme zgrade svemirskog centra Johnson. Zaškilio je prema nečemu što mu izazvalo jezu niz kralježnicu i poželio da je brže ušao u svoj automobil. Na samom vrhu nalazio se prizor koji je ulijevao samo strah. Bio je to nikad prije viđeni stvor, velik i crn kao noć. Imao je golema krila šišmiša koja su podsjećala na gargojla. Zaleđen od panike, Shaw nije mogao ništa drugo nego zuriti u to. Bilo je kao da su se sve noćne more pojavile pred njegovim očima, a strah koji ih je pratio prolazio je kroz njega. Stvorenje je kao da je primijetilo Shawa i njegove prodorne oči su se susrele s njegovima. Arhivist je kasnije tvrdio da ima osjećaj kao da gargoyle uživa u panici koju je izazvao. Biće je tada raširilo svoja krila i ispustilo pucketavi zvuk dok je odletelo u noć. Prošlo je još nekoliko minuta prije nego što se čovjek uspio dovoljno smiriti da bi se mogao pomaknuti. Ušao je u svoj automobil drhteći i započeo put kući. Kod kuće ga je obitelj čekala. Kasnije je više nego inače, što je među njima izazvalo zabrinutost. Čim je Shaw stigao kući, odmah su shvatili da nešto nije u redu. Shaw je bio bez boje u licu i bez daha, a ubrzo je počeo pričati najluđu priču koju su ikada čuli. Naravno, obitelj mu nije vjerovala i mislila je da je sigurno krivo protumačio ono što je vidio. Zajedno su odlučili da nikome ne smije reći za taj događaj, a Shaw je održao riječ dok je pokušavao izbrisati tu noć iz svog sjećanja. Mučen mislima o tom monstruoznom biću, ipak se povjerio prijatelju koji mu je ujedno bio i nadzornik. Očekujući da će odmah dobiti otkaz, Shaw je bio ugodno iznenađen odgovorom.
Nadzornik mu je rekao da nije prvi koji je vidio gargoyla. Navodno je već bio otvoren dosje nakon ranijeg viđenja i neobjašnjivih smrti dvojice čuvara u svemirskom centru. Shaw je osjetio olakšanje, ali činjenica da nije lud ili da nije izmislio to biće postavila je niz novih pitanja i veće rizike. Što su on i drugi svjedoci vidjeli u Houstonu? Broj 16. U nekanonskim knjigama, prvoj i drugoj knjizi o Makabejcima, saznajemo o Makabejskom ustanku, značajnom događaju opisanom u biblijskom kontekstu koji se odnosi na drevni Jeruzalem tijekom helenističkog razdoblja. U prvoj knjizi Makabejaca 1.33 nalazimo odlomak. Tada su utvrdili Davidov grad velikim snažnim zidom i jakim kulama, i on je postao njihova utvrda. Povjesničari koji su proučavali različite aspekte biblijskih događaja došli su do uvjerenja da se taj odlomak odnosi na izgradnju i uspostavu Akra. Upravo bi to stvaranje, simbol strane represije, postalo središnja točka sukoba tijekom pobune, gdje je židovsko ustajanje stalo protiv seleukidske vlasti i helenističkog utjecaja. Pobunu su predvodili Juda Makabejac i njegova braća, koji su željeli ponovno steći vjersku slobodu. Prisutnost Akre bila je podsjetnik na stranu dominaciju i vjerski progon, a njezino uništenje predstavljalo je ključni trenutak u obnovi židovske autonomije. Akre, što znači utvrda, osnovao je grčki vladar Antioh Epifan, vladar Seleukidskog carstva, prije nego što ju je zauzeo Juda i potom uništio. Upravo su taj događaj i pobjeda u središtu židovskog blagdana poznatog kao Hanuka, obilježavajući ponovnu posjetu drugog hrama. Povjesničari i tumači, kao i za mnoge druge gradove i mjesta spomenute u Bibliji, vjerovali su da Akra doista postoji i da leži u ruševinama na nepoznatom mjestu, vjerojatno prekrivena novim građevinama. Budući da je točna lokacija Akre bila predmet rasprave među znanstvenicima i arheolozima, započela je potraga za legendarnom utvrdom, a u Jeruzalemu su provedena razna iskapanja u nadi da će se pojaviti neki dokazi. Dugo se smatralo da se taj zaboravljeni dio povijesti nalazi u jugoistočnom dijelu grada, u blizini brda hrama. Dijelovi zidina, keramike i drugih artefakata na to su upućivali, ali iskapanje za iskapanjem nije donijelo potvrđene ostatke. Misterij lokacije Akre mučio je povjesničare više od 1 stoljeća, a svaka neuspjela ekspedicija smanjivala je nadu da će ikada pronaći i tjerala ih da se zapitaju je li. 2 izvora koje govore o Akri, knjiga o Makabejcima i spisi Josipa Flavija, sugerirali su ispravan položaj utvrde, navodeći da se nalazila unutar granica Davidova grada. Ispostavilo se da nisu bili točni. Neočekivano, nakon što su izgubili svaku nadu da će ikada pronaći Akru, izraelski arheolozi konačno su napravili značajan pomak u studenom 2015. godine. Izraelska uprava za starine u Jeruzalemu iskapa parkiralište Givati od 2005. godine. I tijekom sljedećih nekoliko godina, sve više tragova počelo je stvarati sasvim drugačiju sliku o tome gdje je utvrda bila uspostavljena. 10 godina nakon što su iskopavanja započela, 2015. godine, otkrivena je Akra, smještena izvan gradskih zidina na brežuljku, na strateškoj lokaciji koja joj omogućuje nadzor nad naseljenom dolinom ispod. Njezin položaj omogućavao bi kontrolu nad svim prometom prema hramu na brdu hrama. Ruševine su tijekom vremena bile više puta prekrivane žbukom i ponovno bi se pojavile tek nakon 10 godina pažljivog struganja, čišćenja i uklanjanja slojeva koji su se generacijama taložili iznad njih. Ispod naslaga prošlih života nalazili su se ostaci utvrđene kule, impozantnog zida i strme obrambene nasipe. Potvrđujući svoje otkriće, arheolozi su kasnije pronašli novčiće, vrčeve vina, dijelove oružja te iste balističke kamene kugle i vrhove strijela koje su prije svih tih godina ispalili Hasmonejci u svom pokušaju da osvoje Akru. Broj 15. Glasine o čudima često ostavljaju mnoge da se pitaju jesu li ona zaista sveti događaj, prevara ili manifestacija masovne histerije. Kad je riječ o viđenjima Majke Marije i njezinoj navodnoj božanskoj poruci, koje povremeno dospiju u vijesti, ne možemo si pomoći, a da se ne zapitamo isto. Tako je bilo i u još jednom čudesnom slučaju koji je započeo 12. siječnja 1973. godine. Sestra Agnes Katsuko Sasagawa, japanska časna sestra koja je bila gluha, prva je doživjela neobična viđenja neobjašnjive prirode. Tog dana vidjela je blistavu zraku svjetlosti,
kako izlazi iz svetohraništa, ukrašene zaključane kutije koja označava Božju prisutnost među ljudima. Bilo je to tajanstveno i zasigurno je ostavilo sestru Agnes u šoku. S vremenom joj ta misao izblijedila je sjećanja. Ali 2 dana kasnije tajanstveno svjetlo se ponovno pojavilo, označavajući sam početak niza bizarnih pojava koje će kasnije doživjeti. Dana 28. lipnja časna sestra je iznenada doživjela navodnu stigmu, rane koje se nasumično pojavljuju na koži osobe, često u skladu s ranama raspeća. Rana se pojavila na njezinoj lijevoj ruci i imala je oblik križa. Ruka sestre Agnes ostala je crveno obojena i pulsirala je od boli. Nakon što je to primijetila, obližnja drvena skulptura Marije zasjala je svjetlom. Prolazili su dani bez novih incidenata sve do početka srpnja, kada je to biće napokon odlučilo obratiti joj se riječima. Dok je molila u kapelici, kip Blažene djevice Marije, isklesan iz jednog komada drveta stabla kacuja, postao je posuda za poruku. Iz njega se začuo glas koji je sestra Agnes čudesno mogla čuti. Glas je tvrdio da će njezina guhoća uskoro biti izliječena. Također joj je naređeno da moli kao naknadu za grijehe ljudi i da svojoj poglavarici prijavi sve što je doživjela. Istoga dana druge sestre iz crkve primijetile su kako crvena tekućina kaplja s ruke kipa. U 4 navrata protok bi se ponovio, izazivajući val straha i znatiželje u crkvi. Navodno, rana koja je oštetila ruku kipa ostala je tamo mjesecima prije nego što je zagonetno nestala. 29. rujna. Sestre su tada primijetile da se znoj počeo pojavljivati na vratu i čelu djevice Marije. Nekoliko dana nakon toga, sestra Agneza primila bi drugu poruku. Ovoga puta glas je objasnio da je bijes koji raste u Gospodinu nagovijestio da će veliko kažnjavanje biti naneseno cijelom čovječanstvu. Opet je časna sestra dobila uputu da izvijesti svoju nadređenu o onome što joj je rečeno. Dana 13. listopada sestra Agneza primila je svoju 3. i posljednju poruku od ukazanja koje je nazvano Gospa iza kite. Glas je započeo izjavom da će poruka biti prosljeđena njezinoj nadređenoj. Navodno je objasnila da se ljudi ne kaju, niti se popravljaju, i zbog toga će Otac nanijeti veliku kaznu čovječanstvu. Časna sestra je tvrdila da joj je glas rekao kako će demon pokupiti mnoge duše i da neće biti oprosta zbog porasta grijeha. Riječi koje su prenesene ostalim sestrama i njihovoj poglavarici izazvale su strah. Bilo je prijeteće, a ono što je sve činilo još potresnijim, bila je navodna tjelesna tekućina koja bi tekla iz očiju kipa sljedećih 6 godina prije nego što bi iznenada prestala. Pokrenuta je istraga o ovom događaju, a japanska katolička crkva ga je priznala kao autentičan. Vjerovali su da se radi o svetom događaju, ali znanstvena zajednica to nije mogla shvatiti. Što se zapravo ovdje dogodilo? Je li sve to bila prijevara, kao što su mnogi od njih ispali? Ili se ovdje radilo o nečemu zlokobnijem i prijetećem? Broj 14. Moderna savezna država Illinois bila je dom Cahokije, drevnog grada poznatog po svojoj jedinstvenoj kulturi i golemim zemljanim humcima, koji su se koristili za domove, pokapanja i ceremonije. Oko 120 humaka prostiralo se na području od 15 četvornih kilometara, podržavajući živahnu zajednicu poljoprivrednika, obrtnika i astronoma. Cahokija je započela 700 godine nove ere, a do 1050. godine proširila se u metropolu veću od Londona ili Pariza. Ali samo 200 godina kasnije cijela civilizacija je neobjašnjivo nestala, ostavivši iza sebe samo zemljane radove. Stoljećima je sudbina naroda Cahokija ostala misterij, a teorije su bile ograničene na političke ili ekološke katastrofe bez konkretnih dokaza. Početkom 2020-ih misterij je riješen proučavanjem jezera Horseshoe u blizini gradskog središta, ključne značajke koju su stručnjaci prethodno zanemarili. Iskopavanja jezera u potrazi za dokazima ljudske aktivnosti otkriva su da je Cahokija redovito bila poplavljena prije svog osnutka, prijetnja koja je privremeno nestala, što je omogućilo procvat grada. Neočekivano, oko 1200 godina nove ere, intenzivne poplave su se vratile. Jezgrene uzorke sedimenta otkrile su debeli sloj mulja od poplave, dovoljno jake da uništi usjeve i domove, prisiljavajući evakuaciju najmanje 15.000 ljudi.
Iako kolaps nije bio trenutan, nastavak poplava i problemi doveli su do sporog propadanja civilizacije, pri čemu su se preostali ljudi integrirali u druge zajednice sve dok Cahokia nije nestala iz povijesnih zapisa. Broj 13. Suehiro Kyuchi vodio je zanimljiv život. Bio je pisac i lovac na komete, koji je tijekom svog života otkrio 4 komete. Jedna od tih kometa čak je nazvana po njemu. Pokušaj pronalaska tih nebeskih objekata nije lak, jer emitiraju manje svjetla od zvijezda. Kyuchi je stoga smatran velikim lovcem na kozmičke snježne grude. Ali postoji nešto još izvanrednije što je ovu osobu dovelo do ozloglašenosti. Tajna toliko neobična da su znanstvenici i dalje zbunjeni njegovom pričom. Njegova priča započela je 1977. godine, kada je imao 22 godine i radio u japanskim zračnim samoobrambenim snagama. Kao dispečer letova nadgledao je kontrolu zrakoplovnih operacija, posebno za zračnu bazu Hiakuchuri u Omijami i Baraki. Jedne večeri, dok je bio na poslu, Kyuchi je osjetio snažnu bol koja se širila iz njegovog trbuha. Njegove kolege su brzo obavještene i odmah je prebačen u bolnicu. U bolnici je Kyuchiju dijagnosticirana opstrukcija dvanaesnika. Ovo stanje može biti smrtonosno, a posljedica koju mladić nije mogao izbjeći. Nakon nekoliko minuta pokušaja reanimacije, proglašen je mrtvim. I to je bilo to. Liječnici su skinuli svoje kute, a počele su pripreme za tijelo. 30 minuta kasnije, bolničko osoblje već se vratilo svojim uobičajenim rutinama. Tada se dogodilo nešto zaista neobjašnjivo. Kyuchi se probudio. Oživio je kao da je bio u dubokom snu, ali nije bio. Nekoliko liječnika bilo je prisutno pri njegovoj smrti, a njihovi pokušaji da ga ožive bili su uzaludni. Iako bi mnogi očekivali da bi Kyuchi, nakon što je bio odsutan toliko dugo, imao određena oštećenja mozga ili druge zdravstvene probleme, bio je potpuno dobro, osim što je imao prilično neobično iskustvo tijekom svog gotovo vječnog odmora. Po dolasku, u potpunom mraku, Kyuchi je ugledao svjetlo u daljini. To svjetlo se na kraju pokazalo kao tunel, koji ga je neobjašnjivo privlačio. Nakon što je ušao, bio je prebačen u novi prizor, ispunjen cvijećem i bujnom procvalom livadom. Najnevjerojatnije od svega, Kyuchi je tvrdio da je potpuno osjećao svoje tijelo. Hodao je bos i mogao je osjetiti tlo i travu ispod svojih stopala. Ubrzo je otkrio rijeku s čamcem koji je plutao u njoj. Ušao je u čamac i rukama veslao, što je bio naporan posao, zbog kojeg se osjećao iscrpljeno kad je stigao na drugu obalu. Kad je stigao na obalu, Kyuchi je shvatio da nije sam. Već mu je prilazilo 5 nepoznatih ljudi, od kojih ga je jedan upitao zašto je tamo. Bio je toliko zatečen da nije mogao progovoriti, a ni sam nije znao odgovor. Žena iz grupe povela ga je prema planini i tamo je shvatio tko su ti neznanci. Bili su to njegov pokojni rođak i djed i baka. Nakon tog otkrića, Kyuchi je naišao na lice na planini koje mu je rekao nešto čega se nije mogao sjetiti. Nekoliko trenutaka kasnije Kyuchi se probudio u bolnici. Navodno je mogao osjetiti da su mu dah i otkucaji srca prestali, ali još se nije vratio u svoje fizičko tijelo. Njegova obitelj, koja ga je okružila sa suzama na obrazima, nije mogla čuti ni riječ koju je izgovorio. Kyuchi je čak slijedio svoju majku iz sobe i čuo kako govori njegovim sestrama, obavještavajući ih o njegovoj smrti. Kad se Kyuchi ponovno probudio i obitelj je ostala zapanjena, mogao se prisjetiti razgovora koji je čuo između svoje majke i 2 sestara. Svi su ostali zatečeni tom izjavom. Nakon toga, Kyuchi se počeo prisjećati i drugih događaja koje je doživio. Tijekom jednog iskustva, putovao je 1000 godina unatrag do vremena Velikog potopa. Otkrio je da su vode dolazile s kometa koji je proletio preblizu Zemlji. Gravitacijska sila povukla je led s kometa u zemljinu atmosferu, uzrokujući ogroman pljusak koji je u trenutku podigao razinu mora za 2000 metara. Navodno je Kyuchi doživio svemira. Tvrdio je da se vratio kroz vrijeme do samog početka. To je bilo iskustvo koje ga je natjeralo da preispita svoje vjerovanje u veliki prasak i umjesto toga sugeriralo prisutnost veće, univerzalne svijesti, gdje je svemir jedna velika svijest. Mladić je također mogao predvidjeti neke aspekte budućnosti, tvrdeći da će čovječanstvo 80-ih otkriti dokaze o naprednoj civilizaciji iz drevnog svijeta. Između 2024. i 2027. godine u Južnoj Americi bit će pronađeni divovski kosturi.
Svi ti događaji odigrali su se u razdoblju od 30 do 40 minuta, ostavljajući Kučija i svijet s mnogo neodgovorenih pitanja. Liječnici i znanstvenici ostali su zbunjeni njegovim oživljavanjem i čudnim pričama s kojima se vratio. Broj 12. Smješteno u visokim planinama Atlasa u Maroku nalazi se selo Ouram, spoj prirodne ljepote i bogate povijesti prožete kulturnom baštinom. Planine, slikovite i mirne, mogu biti neprijateljske i opasne, ali upravo je ovo okruženje stoljećima dom Berbera. I Rein Djerin, tako ga zovu, izraz koji znači planine planina. Prikladno ime za impozantnu prirodnu formaciju koja se proteže tisućama kilometara, završavajući u neprobojnoj barijeri kakvu danas vidimo. Ali nisu planine te koje su arheološku zajednicu zaokupjale više od 130 godina. To je skup kamenja bez izvora koji čini samu hrpu na kojoj je izgrađeno selo Arouet. 13.000 stopa iznad razine mora, grad opasno visi na vrhu goleme hrpe, balansirajući na rubu strmih padina, izazivajući sudbinu dok sjedi na glavnom tektonskom rasjedu. Desetljećima su stručnjaci stajali u čudu pred tom velikom hrpom kamenja, zbunjeni kako se ona ondje skupila. Umjesto odgovora nudile su se samo teorije, poput one da ih je ondje ostavio pokret ledenjaka. Međutim, 2014. godine skupina znanstvenika napokon je otkrila odgovor, pripisavši to gomilanje seizmičkoj aktivnosti koja se dogodila prije otprilike 4500 godina. Kroz metode datiranja i analize ta teorija se pokazala djelomično točnom. Možda je postojao ledenjak koji je erodirao stijenu litice i učinio je podložnom urušavanju. 7000 godina kasnije, sada nestabilnu i podložnu urušavanju, istraživači su otkrili da je potres zatresao planine i pokrenuo golemu kamenitu lavinu. Krhotine su se sručile do podnožja planine, gomilajući se jedna na drugu i stvarajući vlastiti humak. Obližnji veliki tektonski rasjed dodatno je potvrdio ovu ideju. Geomorfolog Philip Hughes i njegovi kolege udružili su snage kako bi riješili dugogodišnju misteriju. Analizirajući starost stijena tamo, otkrili su izotop berili 10, koji nastaje kada kozmičke zrake povode kvarc u površinskim stijenama. Razina ovog izotopa može odrediti kada su stijene bile izložene otvorenom zraku, što na kraju otkriva kada je naslaga nastala. Određivanje njihove starosti omogućilo je istraživačima da prate zapise i identificiraju prirodne katastrofe, što je dovelo do otkrića potresa koji se dogodio prije 4500 godina. Razorna lavina i više netajanstvena hrpa kamenja pružile su savršeno mjesto za izgradnju sela. Ali osim ovog nekada zagonetnog elementa, u Araratu postoji još više misterija, s nekoliko zagonetnih bolesti koje su zabilježene među onima koji su ga posjetili. Neki čak kažu da je zemlja prokleta. Broj 11. Što se zapravo srušilo u Varginji, Brazil? Ovo je pitanje koje je postalo glavna tema u gradu 1996. godine, usred incidenta u Varginji, brazilskog Roswella, koji je ostavio zajednicu zabrinutom i u potrazi za odgovorima koje nikada neće pronaći. Grad u Minas Geraisu, na jugoistoku Brazila, imao je 100.000 stanovnika, a značajan dio njih počeo je iznositi bizarne tvrdnje, što je dovelo do opsežnog medijskog izvještavanja i temeljite istrage. Sve je počelo 13. siječnja 1996. godine, kada je Carlos de Souza putovao u Minas Gerais i Sao Paula. Namjeravao se sastati s nekim prijateljima tog dana. Planirali su letjeti avionima, međutim, tijekom putovanja, Carlos bi svjedočio neobjašnjivom događaju. Uočio je čudan objekt u obliku cigare koji je išao ravno prema njemu. Nije mogao shvatiti što je to, ali stražnji dio objekta bio je ozbiljno oštećen. Njemu je izgledalo kao da je na njega pucana. Objekt je bio 300 metara iznad tla i brzo je gubio na visini. Neposredno prije nego što je stigao do autoceste, Carlo je gledao kako je napravio iznenadni puni okret, poletio u suprotnom smjeru, nakratko klizio, a zatim se srušio ravno na tlo. Carlo je zaustavio automobil i uputio se prema mjestu gdje je vidio da je NLO pao. Otkrio je da se srušio u blizini bijele kuće. Ispuštao je kemikaliju koja je spalila 40 metara trave. Predmet koji je vidio bio otprilike veličine školskog autobusa, a sada su se oko njega nalazili razbacani ostaci, dok je ležao ukopan u zemlju. Carlos je osjetio miris amonijaka i pronašao čudan ostatak nalik foliji koji se sam obnavljao. Vojska je stigla i naredila mu da se udalji.
Tjedan dana kasnije učenici su vidjeli stvorenje u blizini sportske dvorane, ali vojska je brzo blokirala to područje. Iste te poslijepodneva grupa od 3 žene tvrdila je da su vidjele dvonožno stvorenje nezemaljskog podrijetla. Čučalo je na malom komadu napuštene zemlje u gradu. Bilo je visoko oko 1,5 m i imalo je veliku glavu. Tvrdili su da je bilo mršavo, s tamnom i masnom kožom. Dan bi završio s nekoliko neobjašnjivih viđenja izvanzemaljaca i barem jednim izvješćem o NLO-u. Neobično uznemirujuće iskustvo ostaje neobjašnjeno i nastavlja uznemiravati one koji ga čuju. Broj 10. Na popis 7 najtajanstvenijih arheoloških otkrića na zemlji ušao je Evanđelje Marijinih ždrijebova, artefakt koji je u jednom trenutku zasigurno odgovarao tom popisu. Knjiga je bila stara najmanje 1500 godina i sadržavala je nerazgonetno evanđelje. Mnogi su pokušali razbiti šifru ovog drevnog rukopisa, ali svi su podbacili. Knjiga je bila napisana na uvijek tajanstvenom egipatskom koptskom jeziku, koji koristi grčko pismo. Od njegova otkrića vjeruje se da kao i ostala evanđelja, ovo evanđelje opisuje rođenje, život i smrt jedinog Marijinog sina. To je bila samo pretpostavka, jer je jezik korišten za šifriranje tajnih odlomaka bio nerazgonetan. S vremenom je evanđelje o Marijinim ždrijebovima nestalo iz javnosti, iako je još uvijek zauzimalo mnogo prostora u mislima nekolicine povjesničara. Povjesničari su bili posebno fascinirani ovom minijaturnom knjižicom i krenuli su otkrivati istine koje je skrivala na svojim stranicama. U veljači 2015. njihov se trud napokon isplatio, a naslov prethodno nepoznato evanđelje je dešifrirano dominirao je internetskim vijestima. Otkrili su da je Evanđelje Marijinih ždrijebova jedinstveno rukopisno djelo. Kada su istraživači prvi put predali koptsku riječ za evanđelje, i oni su pretpostavili da se radi samo o biografiji, ali nastavili su analizirati svaki dio i ostali su iznenađeni i s upornim pitanjem. Radili se u Evanđelju Marijinih ždrijebova o zabranjenim proročištima. Uvodni odlomak je zasigurno doveo čitatelja u zabludu. Pisalo je, citiram, Evanđelje Marijinih ždrijebova, majke Gospodina Isusa Krista, kojoj je Gabriel arkanđeo donio radosnu vijest. Onaj tko krene svim srcem, dobit će ono što traži. Samo nemoj se dvoumiti. Kako su nastavili odgonetati drevni jezik, otkrili su da evanđelje nije toliko životna priča, koliko magična kugla, predviđač budućnosti, pomagač koji rješava probleme ljudima. Sada prepoznata kao proročka knjiga, njihova su nastojanja otkrila niz od 37 pitanja i njihovih odgovora, uz vrlo malo spominjanja Isusa. Čini se da je često korišteni tekst služio za proricanje sudbine. Netko tko je tražio odgovor na pitanje koje mu je mučilo mogao je potražiti osobu koja je posjedovala upravo ovaj rukopis. To bi pitanje bilo izrečeno, a nasumičan proces odabira otkrio bi rješenje problema. Vlasnik knjige bio bi proricatelj, koji bi tumačio napisane proročke poruke i objasnio kako bi osoba suočena s problemom trebala reagirati. Svaki od 37 odlomaka napisan je neodređeno, ostavljajući ih otvorenima za tumačenje. Proročanstvo broj 34, na primjer, glasi: Kreni odmah naprijed, ovo je stvar od Boga. Znaš da, gle, već mnogo dana silno patiš, ali to te ne brine, jer si stigao u luku pobjede. U tekstovima prevladavaju brojni scenariji teškoća, nasilja, patnje i povremenih prijetnji. Iako je u prošlosti postojalo mnogo knjiga sudbine, posebno napravljenih za predviđanje budućnosti korisnika, ovaj je rukopis bio jedinstven zbog jedne riječi – evanđelje. Tim nikada niše išao ni na jednu drugu knjigu sudbine u arhivima koja je bila nazvana evanđeljem. Broj 9. Godine 2019. razvoj sve veće mase. Kriza, početak pandemije, dominirali su naslovnicama vijesti. U Meksiku je, međutim, strah bio posve drukčiji. Nešto zaista zlokobno izašlo je na ulice, vrebalo iz sjene i plašilo građane. Stanovnici Kojde u općini Chiapas ostali su bez sna, virili su kroz prozore i drhtali na svaki šum. Mještani su se previše bojali izlaziti iz kuća nakon što padne mrak. Vjerovali su da netko nešto vreba iz sjena, čekajući svoju priliku da napadne. Ono što je ovu tajanstvenu situaciju činilo još strašnijom, bilo je uvjerenje da je progonitelj neljudsko biće, nešto nadnaravnog podrijetla.
Neovisna izvješća počela su pristizati u policijsku postaju, a policajci su bili prisiljeni izdati javna upozorenja, što je izazvalo paniku među stanovnicima. Opisi stvorenja tvrdili su da je visoko gotovo 2 metra, da ispušta neugodan miris, da je neosjetljivo na metke i da može skočiti gotovo 3 metra u zrak. Izvješća su opisivala vukodlaka u kojdi. Noću su stanovnici mogli čuti njegov zavijanje, a neki su se čak i suočili s njim licem u lice, što ih je ostavilo bez boje od straha. Stanovnici su uočili tamno stvorenje kako hoda po krovovima i susjednim kućama. Promatrali su u strahu sa svojih prozora, djelomično skriveni i nadajući se da ih zvijer neće primijetiti. Počeli su se pojavljivati i fizički dokazi o postojanju tog stvorenja. Imali su oblik izduženih otisaka šapa i neobjašnjivih ogrebotina koje su duboko parale tvrdu zemlju. Vjerovanje da vukodlak luta ulicama bilo je toliko stvarno da su se u mraku noći čuli pucnjevi iz vatrenog oružja. Neki hrabri stanovnici su se borili protiv tog bića, istovremeno šireći još veći strah među zajednicom. Pastor lokalne crkve čak je uputio ljude da stave svijeće ispred svojih kuća, vjerujući da će im to donijeti mir i otjerati to tajanstveno biće. Policija je istraživala sve brojnija izvješća o vukodlacima u kojedinom području Aguaje, pronašavši otiske stopala bez ikakva traga o tome tko ih je ostavio, s razmakom između koraka od 10 stopa, većim od ljudskog koraka. Prepoznajući opasnost, policija je aktivno istraživala. U travnju 2020. godine 3 policajca u Barrio Nuevu reagirala su na zavijanje i viđenja vukodlaka. Svjedočili su stvorenju koje je preskočilo ogradu visoku gotovo 2 metra i hodala po krovovima, potvrđujući izvještaje građana. Međutim, nedostatak snimki i slika Coto vukodlaka izazvao je skepticizam. Bez fizičkog dokaza u obliku fotografije, postojanje vukodlaka ostalo je misterij. Ubrzo su se pojavila vokalna objašnjenja, od jaguara i ocelota do šišmiša i sola, a neki su sugerirali da su svjedoci jednostavno bili zbunjeni u mraku. Vukodlak iz Chiapasa bio je osuđen da ostane trajna misterija. Je li to bila kolektivna histerija, lokalna životinja ili nešto zlokobnije, stvorenje iz folklora i straha? Broj 8. Fascinacija divovskim povučenim majmunima, poput Bigfoota i Jetija, možda ima korijene u povijesti. Prije dolaska Homo sapiensa u Aziju postojao je najveći poznati primat, Gigantopitek. Ovi izumrli majmuni, visoki od 6 do 10 stopa i teški od 440 do 1100 funti, lutali su južnom Kinom tijekom pleistocenske epohe, a možda su se proširili i na Vijetnam i Tajland. Možda su koegzistirali s Homo erectusom još prije 100.000 godina, iako to nije potvrđeno zbog nejasnih skeletnih ostataka. Misterij njihovog izumiranja, koje nije bilo uzrokovano ljudskim lovom, konačno je riješen 2024. godine. Istraživači su utvrdili da je nesposobnost vrste da se prilagodi dovela do njenog nestanka prije otprilike 100.000 godina. Analiza drevne klime i fosila otkrila je da je Gigantopitek bio prevelik i previše specijaliziran u prehrani da bi preživio klimatske promjene. To se dogodilo prije 700.000 do 600.000 godina, kada se regija isušila, pretvarajući šume sa zatvorenim krošnjama u travnjake obrasle grmljem. Voće, njihova omiljena hrana, tada je postalo oskudno. Istrošenost njihovih zuba pokazuje da su iz očaja pribjegavali manje hranjivoj kori i suhim grančicama. Za razliku od manjih primata koji su se prilagodili tražeći nove izvore hrane u krošnjama drveća, Gigantopitekova golema veličina i sporost spriječili su prilagodbu, što je na kraju dovelo do njihovog izumiranja. Broj 7. Paul Harley bio je obiteljski čovjek. Imao je suprugu, 3 djece i unuke. Godine 2014. radio je kao zavarivač na željezničkoj mreži, uzdržavajući svoju obitelj. U godinama koje su prethodile, tada 53-godišnjak je nestajao u više navrata. Navodno je patio od mentalnih problema, zbog čega bi nasumično odlazio, ali bi ga obitelj uvijek brzo pronašla i pružila mu podršku, jer su ga voljeli i brinuli se za njega. Međutim, jedne nedjelje život obitelji Harley zauvijek će se promijeniti. Bio je 28. rujna 2014. godine, kada je Paul otišao iz svog doma u ulici Whiteford Avenue u Dumbartonu. Ovaj put, međutim, nešto je bilo drugačije. Ovaj put muškarac je odlučio ne ponijeti svoj mobitel, bankovne kartice niti ključeve od kuće sa sobom, kao što je to ranije činio.
Kad je obitelj shvatila da se neće vratiti, prijavili su Pavla kao nestalog policijskoj postaji. Provedene su istrage, ali nestali muškarac bio je također odrasla osoba koja je otišla svojom voljom. Nisu mogli puno učiniti kako bi pronašli nekoga tko jednostavno nije želio biti pronađen. Nade da će Paul ikada biti pronađen počele su nestajati kako su mjeseci prolazili. Unatoč tome, očajnički su željeli saznati što se dogodilo. Vjerujući da ih njihov otac nikada ne bi ostavio, djeca su dala sve od sebe da otkriju misteriju. U svojoj potrazi za odgovorima koristili su privatne detektive, javne apele pa čak i vidovnjake. Obitelj nije vjerovala u vidovnjake, ali su bili odlučni iskoristiti svaki mogući izvor koji im je bio dostupan. Neki od tih vidovnjaka tvrdili su da je, citiram, nestao, dok su drugi sugerirali da je u vodi. Nitko nije mogao odrediti gdje se nalazi, niti kakva ga je sudbina zadesila. Njegova djeca su potragu nazvala noćnom morom, a ostala su shrvana zbog nedostatka otkrića. Mjeseci su se pretvorili u godine i ubrzo je nestao i posljednji tračak nade. Paul Harley je nestao i nije želio da ga pronađu. Godine su prolazile bez novih informacija, bez dojava da je viđen i bez tijela. Onda se dogodilo nešto bizarno. Godine 2021 počela je kružiti jedna slika koja je potekla iz Glasgowa. Na slici je bio muškarac odjeven u toplu odjeću, koji je sjedio u snijegu dok su pahulje padale oko njega. Iako nisu mogli vidjeti njegovo lice, nada Paulove obitelji ponovno je oživjela. Jedna humanitarna organizacija iz Glasgowa ponudila je sklonište beskućniku 2018. godine, čija je fotografija kružila, a vjerovalo se da je riječ o Paulu Harleyu, nestalom od 2014. godine. Njegova obitelj otputovala je u Glasgow samo da bi saznala da je fotografija stara. Unatoč mogućim viđenjima, jedan aktivist tvrdio je da čovjek s fotografije ne želi biti pronađen, ali nije mogao potvrditi je li to bio Paul. Paul je nestao nekoliko dana prije planiranog preseljenja, što je njegovo nestajanje učinilo još zagonetnijim. Broj 6. El Niño i La Niña su klimatski obrasci koji se javljaju samo u Tihom oceanu, ali mogu utjecati na vrijeme na globalnoj razini. Tijekom uobičajenih uvjeta u Tihom oceanu, pasati pušu prema zapadu duž ekvatora. Vode se zagrijavaju kod Južne Amerike i zatim se kreću prema Aziji. Kako bi zamijenio ovu toplu vodu, proces poznat kao uzdizanje donosi hladnu vodu iz dubina mora na površinu. El Niño i La Niña su suprotnosti jedno drugome, dva klimatska obrasca koja narušavaju uobičajeno stanje. Epizode bilo kojeg od njih mogu trajati od 9 do 12 mjeseci, a javljaju se svakih 2 do 7 godina. Poznato je da oba ciklusa uzrokuju požare, utječu na vrijeme i utječu na ekosustave u cjelini. El Niño se javlja češće i karakteriziraju ga oslabljeni pasati. Topla voda se potiskuje natrag prema zapadnoj obali Amerike. Taj izraz na španjolskom znači mali dječak i prvi put je zabilježen još 1600. godina. Poznato je da ta pojava značajno utječe na vremenske obrasce, uzrokujući sušna razdoblja u nekim regijama i poplave u drugima. Kroz neumornu analizu, istraživači i znanstvenici su mnogo naučili o tim klimatskim obrascima, koji bi trebali zvučati kao neobične i neobjašnjive pojave. Ali znamo gotovo sve što se može znati o njima. Pa odakle onda dolazi misterij? Ispostavilo se da su istraživači, kada su donosili pretpostavke i tvrdnje o El Niñu, postali previše sigurni u svoje ideje. Znanstveni modeli koji su pokušavali objasniti te fluktuacije, sugerirali su da je uzrok tih nepredvidivih događaja zemljino njihanje kroz svemir. Tvrdilo se da različite razine sunčevog zračenja utječu na jačinu tih pojava. Modeli su sugerirali da su prošli događaji obično bili slabiji od onih koje danas doživljavamo. No nedavno je upravo ta ideja dovedena u pitanje, a neočekivani element pojavio se kako bi izazvao tu priču. Školjke. Istraživači su vjerovali da su točno rekonstruirali prošle pojave El Niño, ali skromna zbirka školjki sugerirala je suprotno. Analizom velike hrpe školjki koje su odbacili domoroci današnjeg Perua, pojavili su se temeljiti dokazi, svojevrsni klimatski zapis. Znanstvenici su proučavali omjere kisika unutar školjki, samo da bi otkrili nešto zastrašujuće. Nisu odgovarali obrascima koji su predviđali modeli na kojima je zajednica temeljila svoje pretpostavke. Analiza školjki otkrila je da su cijeli model i svi kasniji zaključci bili pogrešni.
Čini se da El Niño nema nikakve veze sa sunčevim zračenjem, a istraživači su umjesto toga otkrili da su ogromne količine leda i vode, koje se ispuštaju otapanjem ledenjaka, bile znatno podcijenjene. Ne samo da su pogriješili u vezi uzroka tog događaja, već su znanstvenici bili u krivu i oko toga koliko se dugo El Niño javlja. I školjke su dale odgovore i na to. Pokazalo se da je takva aktivnost bila prisutna u Tihom oceanu prije 10.000 godina i da je bila česta i snažna tijekom ranog holocena. Broj 5. Godine 2007. drugačija vrsta misterija dominirala je međunarodnim naslovnicama, a kanalski otoci bili su u središtu pažnje. Bio je 23. travnja kada je Ray Boyer, pilot kanalskih otoka Ujedinjenog kraljevstva, ukrcao se na Trilandere. Krenuo je na rutinski let iz Southamptona i bio je na putu za Alderney, najsjeverniji dio otoka. Dok je let GR 544 toga poslijepodneva poletio, činilo se da je sve u redu. Nekoliko minuta kasnije osjećaj smirenosti počeo je nestajati, kada su Ray i 5 njegovih putnika ugledali nešto neobjašnjivo. Zrakoplov je bio samo 30 milja udaljen od otoka i na visini od 4000 stopa kada su ga ugledali. Samo 40 milja zapadno od Alderneya lebdjela je letjelica neobičnog oblika. Bila je dugačka, tanka i oštra, a njezina svjetlo-žuta boja isticala se na plavetnilu oceana. Ovo čudno vozilo nepomično je stajalo na 2000 stopa u zraku. Isprva je Ray mislio da je mnogo bliže njegovom avionu, ne više od 10 milja. Međutim, kada je utvrdio koliko je zapravo daleko, prave proporcije objekta su se pokazale i bio je ogroman. Ray i njegovi putnici su sugerirali da je bio znatno veći od Boeinga 737, tvrdeći da je morao biti širok 1 milju. Međutim, to nije bilo sve što su Ray i njegovi putnici vidjeli. Dok su nastavili letiti pored tog čudnoga letjelice, nešto drugo im je privuklo pažnju. Dok su se približavali Alderneyu, u blizini je uočen drugi objekt identičan prvome. Ovaj put lebdio je iznad Guernseya, ali je bio vidljiv samo 9 minuta. Zabrinut zbog onoga što je vidio, Ray je stupio u kontakt s kontrolom zračnog prometa zračne luke Jersey. Nevjerojatno, Ray nije bio jedini koji je nazvao da prijavi 1 ili 2 misteriozne letjelice. Patrick Peterson, još jedan pilot koji je išao u suprotnom smjeru, vidio je istu stvar. Pilot je dolazio s Blue Islands i u isto vrijeme išao prema Jerseyu. Dok je prolazio pored Sarka, prošao je pored čudnog objekta koji je lebdio s njegove lijeve strane. Opisao je letjelicu kao tanku, žutu i nalik na kompakt disk. Također je bila na točno istom mjestu gdje ju je Ray vidio nekoliko trenutaka ranije. Priča je postala još čudnija kada su ljudi na zemlji počeli prijavljivati isto. BBC radio iz Guernseya izvijestio je da su 2 stanovnika Sarka vidjela 2 nevjerojatno svjetla žuta objekta kako vise na nebu. Kontrola zračnog prometa također je pratila te objekte na radaru 55 minuta prije nego što su nestali. Unatoč istragama, godinu dana kasnije znanstveno izvješće iz 2008. nije pronašlo nikakvu vojnu aktivnost ili eksperimente na tom području, a tvrdili su da kontrola zračnog prometa kanalskih otoka sada nije svjesna tih objekata. Stručnjaci nisu mogli identificirati objekte, teoretizirajući donekle uvjerljiva objašnjenja poput lažnih sunaca ili odsjeja. Ali na kraju, NLO-i iz Engleskog kanala ostaju neobjašnjeni. Broj 4. Tibetanska visoralan, jedno od najviših naseljenih mjesta na zemlji, bila je dom drevnim nepoznatim civilizacijama na svojim istočnim rubovima. Neolitička skupina cvjetala je u surovim planinama sve do iznenadnog masovnog egzodusa oko 2000 godine prije Krista, što se poklopilo s tajanstvenim nestankom njihove osnovne žitarice, prosa. Ovaj regionalni kolaps zbunjivao je arheologe tisućama godina. Stoljećima su se ti prvi doseljenici oslanjali na proso iz sjeverne Kine kako bi prehranili sebe i svoju stoku. Nakon 4000 godina ta je kultura neočekivano nestala, a s njom i civilizacija. 300 godina kasnije, novi su doseljenici uspješno uzgajali pšenicu i ječam, ostavljajući povjesničare da se pitaju zašto je jedna kultura propala dok su druge uspjele. Tajna tibetanskog prosa konačno je riješena. 2015. godine, zahvaljujući arheološkom timu kojim je vodila Jade Gvedes, koristeći novu tehnologiju i dokaze, otkrili su da je klimatska promjena, a ne samo suvremeni problem, bila uzrok. Prosa je uspjevala tijekom toplog holocenskog klimatskog optimuma,
ali oko 2000 godine prije Krista iznenadno razdoblje zahlađenja učinilo je njegov uzgoj nemogućim, kako je objavljeno u časopisu Proceedings of the National Academy of Sciences. S nestankom glavnog izvora hrane, izvorni stanovnici bili su prisiljeni napustiti visoravan. Gettin tim također je otkrio da je kasniji uspjeh pšenice i ječma bio posljedica njihove sposobnosti da uspijevaju u hladnim uvjetima, zamijenivši proso kao osnovnu hranu na Tibetu. Ironično, moderno globalno zagrijavanje danas bi moglo pogodovati prosu, budući da je tibetanska visoravan sada jedno od najbrže zagrijavajućih područja, što bi moglo omogućiti da se zaboravljeno sjeme ponovno pojavi. Broj 3. Neobična priča o Tasadajima počinje na otoku Mindanao, u zabačenoj provinciji Južni Cotabato. Ime Tasadaj prvi put se pojavilo 1971. godine, iako se njihovo otkriće navodno dogodilo nekoliko godina ranije. Tek te godine lokalni lovac Defal, koji lovio u šumama Južnog Cotabata, donio je neobične vijesti Manuelu Elizaldeu. Elizalde, šef Panama filipinske vladine agencije posvećene zaštiti kulturnih manjina zemlje, bio je zbunjen, ali i zaintrigiran informacijama koje mu je donio Defal. Rekao je službeniku da je prije nekoliko godina, dok je lovio, naišao na tajanstvenu skupinu koja je živjela na primitivan način. Nakon što je uspostavio kontakt s tom navodnom skupinom, Defal je postao njihova jedina veza s vanjskim svijetom. Zanimanje je brzo raslo, a Elizalde je naredio da se organizira sastanak s tom izoliranom zajednicom, željan saznati više o njihovom podrijetlu i kulturi. Tako je Defal to i učinio i 7. lipnja dužnosnik je službeno predstavljen Tasadajima. Navodno, grupa se sastojala od 27 ljudi, od kojih je svaki pripadao jednoj od 6 stabilnih obitelji. Živjeli su u špiljama, duboko u džungli Mindana, vodeći skupljački način života. Njihova tehnologija bila je slična onoj iz kamenog doba, što je Elizaldea navela da povjeruje kako su oni posljednji preživjeli iz doba kamenog doba, potpuno netaknuti modernošću. Svi alati koji su imali bili su napravljeni od drva i kamena. Nisu imali poljoprivredu, nisu znali loviti i nisu imali oružje za rat. Nakon sastanka, Elizalde bi objavio svoje otkrića, opisujući ovu tajanstvenu skupinu kao miroljubivu, bez sredstava ili riječi za rat ili oružje. Nisu gajili neprijateljstvo i živjeli su bez vanjskih utjecaja. Te godine otkriće Tasadaja zasjenio je tadašnji Vijetnamski rat. Slike nasilja i naslovi koji sugeriraju nove žrtve dominirali su novinama. Ali za National Geographic ovo otkriće bi dominiralo njihovim samostalnim naslovima. Priča na naslovnici na 32 stranice u časopisu National Geographic i dokumentarni film objavljeni su godinu dana kasnije. Govorilo se o Tasadajima, susretu i njihovoj primitivnoj kulturi. Naravno, s obzirom na to da su informacije postale dostupne javnosti, nitko nije namjeravao ostaviti društvo iz kamenog doba samo sebi. Navodno su slavne osobe poput Charlesa Lindberga i Gine Lalovo-Brigide krenule u šume, nadajući se da će baciti pogled na zagonetnu skupinu. Fotografi i novinari također su preplavili džungle, izvještavali, fotografirali i remetili okoliš. Zatim je došlo 11 antropologa, od kojih nijedan nije ostajao dulje od 6 tjedana odjednom. Pristup je kontrolirao Elizalde, koji je nastojao zaštititi otkriće, a istovremeno profitirati od njega. Zatim, jednako naglo kao što su se pojavili, Tasadaji su nestali. Godine 1976 uvedena je zabrana svih posjeta ljudima iz šume. Uveo ju je predsjednik Marcos. Sljedećih 10 godina svi izvještaji o Tasadajima prestali su stizati. Većina ljudi počela je zaboravljati na bizarne priče koje su čuli, a pojam društva iz kamenog doba polako je nestajao iz vidokruga. Godine 1986 revolucija narodne moći svrgnula je predsjednika, što je ponovno omogućilo pristup plemenu Tasadaj. Nakon istrage pleme je nestalo, a članovi su pronađeni kako žive među lokalnim zajednicama, zbog čega su antropolozi proglasili Tasadaj prijevarom. No američki lingvist Lawrence Reed kasnije je proveo 10 mjeseci s Tasadajima, otkrivši da su doista bili izolirani, s jedinstvenim poljoprivrednim praksama i posebnim dijalektom. On je pretpostavio da su bili izolirani najmanje 150 godina, a ne 1000, te da je njihov jezik bio srodan s Manobo jezikom. Elizalde, koji je bio pobjegao, vratio se i čak pomogao Tasadajima da dobiju tužbu protiv profesora koji su ih nazivali prevarom, ostavljajući istinu o tom plemenu misterijom. Broj 2. Prednja zavjesa se podiže.
1930-ih napetosti rastu, a sve kulminira u kazališnoj predstavi Koja su naši životi. Bio je to početak Drugog svjetskog rata, a globalni sukob između sila osovine i saveznika dosegao je prijelomnu točku. Bila je to zapaljiva odluka Njemačke koja će dovesti do neizbježnog sloma i nepotrebnih masakra. Godine 1939. Njemačka pod diktaturom napala je Poljsku, a ono što je uslijedilo bio je najsmrtonosniji rat u cijeloj ljudskoj povijesti. 60 milijuna smrti, genocid i prva upotreba nuklearnog oružja u povijesti. Iz očitih razloga ti su događaji bili najpoznatiji. Oni su obilježili taj povijesni sukob i poslužili kao paravan koji je skrivao manje poznate pothvate koji su bili jednako grozni. U posljednjih nekoliko godina saznali smo da njemački vojnici nisu samo zlostavljali, mučili i ubijali svoje protivnike, već su također krali važne dragocjenosti, značajna umjetnička djela i nezamjenjive artefakte. Također su imali sklonost spaljivanju knjiga. Kada su vojnici imali slobodnog vremena, sudjelovali su i u manje dokumentiranom uništavanju kulturne baštine i imovine. Ovo je bilo nepogrešivo čišćenje kulture, obilježje totalitarnih režima. Među ključnim ustanovama koje su pretvorene u ruševine i prašinu bilo je i novo židovsko groblje u Königsbergu. Groblje, posljednje počivalište preminulih, nalazilo se u Kaliningradu i bilo je u funkciji samo 10 godina, prvi put otvoreno 1928. godine. Na njemu se nalazila izuzetno dizajnirana pogrebna dvorana, djelo samog Ericha Mindelsona. Nažalost, ovaj njemački arhitekt svjedočio je kako vojnici upadaju na sveto mjesto i uništavaju sve. Upali su 1938. godine, samo godinu dana prije rata. Dvorana je bila razrušena, grobnice uništene. I tuga se ponovno pojavila. Na kraju bi uništenje groblja Königsberg izbjedilo iz našeg kolektivnog sjećanja, ne bi čak ni ušlo u povijesne knjige. Ali desetljećima su ruševine ostale, kao podsjetnik ljudima Kaliningrada na uznemirujuća djela koja su se tamo dogodila. Međutim, 2010. godine to povijesno mjesto ponovno je privuklo pažnju javnosti. Židovi koji su bili dio povijesnog društva u Berlinu odlučili su pregledati to područje nakon što su otkrili da je nešto dugo ostalo nezapaženo. Dok su prebirali po gomili kamenja i čistili lišće, pronašli su nešto što diktatura nije dotaknula. Bio je to jedan nadgrobni spomenik prevrnut na poleđinu. Na poleđini je bilo ispisano ime. Jakob Klamovski. Prema povijesnom društvu, židovska obitelj Klimovski im je bila poznata, ali tu otprilike prestaju sve informacije. Istraživači nisu pronašli nikakve dodatne tragove o tome tko je bio taj tajanstveni pojedinac. Činilo se da o njemu nije bilo nikakvih zapisa. Tako je 10 godina ostalo otvoreno pitanje tko je bio taj čovjek. Povjesničari i istraživači posvećeni pronalaženju obitelji izgubljenih žrtava rata odlučili su ne odustati. Željeli su odgovore jednako kao i svi drugi, čak i ako je to značilo tragati i istraživati desetljećima. Upravo su ti napori na kraju urodili plodom, iako 10 godina kasnije. Društvo je uspjelo pronaći neke od njegovih potomaka koji nisu imali pojma da je njihov predak bio među značajnijim osobama tog doba. Nisu ni znali da je među stotinama pokopanih na groblju njegov grob bio jedini koji je ostao netaknut. Kroz podudaranje DNK i provjeru zapisa, potvrđeno je da su istraživači pronašli pravu obitelj. Kako bi društvu dali bolji uvid u to tko je Jakov zapravo bio, potomci su dali upravo one dokumente i fotografije za koje se nekad mislilo da su izgubljeni. Upravo one dokumente koji su otkrili život dotad nepoznatog čovjeka. Krajem 2020. godine svi su dijelovi slagalice bili sastavljeni, otkrivajući zaboravljenu misteriju. Jakov je, kako se ispostavilo, živio u Königsbergu sa svojom suprugom i njihovo 2 djece. Bio je veteran Drugog svjetskog rata na njemačkoj strani, što je šokiralo povijesnu zajednicu. Godine 1933. Jakov je imao 55 godina i trebao je hitnu operaciju iz nejasnih razloga. Zbog navodnih komplikacija preminuo je ubrzo nakon toga i pokopan je na novom židovskom groblju u Königsbergu. Godine 1939. na pragu rata njegova obitelj je emigrirala. Njegovi unuci i praunuci raspršili su se po cijelom svijetu. Danas žive u Izraelu, Sjedinjenim Američkim Državama i Švicarskoj i nisu imali pojma tko su im bili djedovi i pradjedovi.
Čovjek, jedini sačuvani nadgrobni spomenik, misteri, veteran i dokaz da nije sve izgubljeno. Broj 1. Baloni u pozi mora zagonetka. Glasio je naslov jednog novinskog članka iz 1967. godine. To je impliciralo nešto dječje. Baloni su oduvijek povezani s klaunovima, vašarima i proslavama. Ali zašto bi mediji toliko brinuli zbog ukrasa za rođendansku zabavu koji se nalazi u oceanu? To je zato što se otkriće balona dogodilo u opasno vrijeme, kada se svaki artefakt mogao zamijeniti za oružje. Bio je to uostalom period hladnog rata. Bio je 29. lipnja, kada je nešto uočeno kako pluta u vodi Atlantskog oceana. Bio je to sanduk ne veći od kutije za kruh. Nakon što je otkriven uz obalu Floride, blizu Helendalea, odmah su nastale napetosti. Proširila se vijest da su se diplomatske veze između Sovjetskog saveza i Kube ojačale, što je predstavljalo veću prijetnju Sjedinjenim državama. Zato je, kada je sanduk uočen kako pluta gore dolje u vodi, američka obalna straža poslana da istraži. Njihove sumnje su odmah potvrđene kada je na sanduku pronađen pečat s natpisom Vlasništvo SSSR-a. Međutim, adresa je ukazivala da predmet potječe iz Instituta za mineralne resurse Kube. S najvećim oprezom kutija je izvađena iz vode, a daljnje istrage su bile u tijeku u uredu. Polako i pažljivo sanduk je otvoren, a unutra se nalazilo nešto zaista zbunjujuće. Zagonetka, kao što je i naslov sugerirao. 7 žutih balona ležalo je unutar sanduka, svaki s crnim gumenim čepom pričošćenim. Odmah je to zabilježeno kao čudno i možda zlokobno, ali tek su se trebala pojaviti nova pitanja. Kad su vlasti pobliže pogledale sanduk, pronašle su na njemu oznaku težine. Ukupna težina paketa bila je 50 kg, odnosno otprilike 110 funti. Međutim, kada je izvagan, ukupna težina iznosila je samo 13,6 kg, odnosno 30 funti. Značajna količina težine je izgubljena. Gdje je nestao ostatak? Ubrzo je utvrđeno da je sanduk plutao vodama do 8 tjedana, navodno poslan iz Leningrada, Rusija. Vrijeme koje je sanduk proveo plutajući možda je omogućilo da zrak iz balona iscuri. Pretpostavka da su baloni nekada bili napunjeni predstavljala je misterij. U prostoriji gdje je sanduk stajao, časnici su se okupili oko njega i izrečena je zastrašujuća misao. Što ako su baloni bili napunjeni otrovnim plinom? Ova pretpostavka naravno nije bila nemoguća. Razdoblje hladnog rata bilo je nasilno i svaka strana bi istražila bilo kakva sredstva za najveće uništenje. Ne bi bilo iznenađenje da bi se koristilo biokemijsko ratovanje. Užasavajući koncept bio je temeljito istražen, ali nisu pronađeni nikakvi tragovi otrova ili toksina na samim balonima, a oni su plutali već neko vrijeme. Nijedno obalno područje nije prijavilo znakove trovanja zrakom, ali početak simptoma možda je prošao nezapaženo ili je pripisan običnoj prehladi. Budući da nije bilo dokaza koji bi upućivali na neku čvrstu priču, 7 žutih balona pohranjeno je u arhiv, čekajući dodatne dokaze koji bi mogli ponuditi neko objašnjenje. U međuvremenu, oko 200 km dalje u maratonu, otkriven je drugi sanduk, identičan prvome kako pluta. Strah se vratio. Znanstvenici su pozvani da se uključe i utvrdili su da je sadržaj kojim su napunjeni baloni u prvom sanduku bio ništa drugo nego zrak, što je misterij učinilo još većim. Unatoč opsežnim istragama i apelima za informacije, nikada nije pronađeno objašnjenje, tako da je 7 žutih balona Sovjetskog saveza ostalo zlokobna enigma. Hvala vam puno što ste gledali. Ako vam se svidio ovaj video, svakako pritisnite like. Također, ne zaboravite se pretplatiti i kliknuti na zvono za obavijesti kako biste bili u toku sa svim našim budućim objavama. Ali moje ime je Top 5 Anonimnih i vidimo se u sljedećem videu.